ovoj temi, ali i drugim političkim aktualnostima razgovaramo sa potpredsjednikom SDP-a, Sinišom Hajdašem Dončićem. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i svim gledateljicama i gledateljima N1. Sumnjate li vi da tu dolazi do nekog pokušaja zataškavanja svih okolnosti i nesreće u kojoj se sudjelovao ministar u kojem je izgubljen jedan ljudski život? HDZ je okupirao institucije. Tu mislim i na DORH i na USKOK i na razno različite neovisne agencije koje bi trebale biti, dakle sa svojim podobnim kadrovima, koji onda u takvim trenucima misle vjerojatno zaštititi, da citiram ili Vasu Brkića ili Andreja Plenkovića, da su oni svi jedna velika obitelj. To je ključan problem hrvatskog društva. Okupacija institucija. Hoćemo li ipak doznati, naravno mediji svaki dan pišu o tome? Hoćemo upravo zbog medija. Hoćemo jer su tu neke stvari ostaje onako visiti u zraku. Dakle, nije bilo potrebe ako čovjek ima 0,21 ili 0,22, to će to skrivati. To je nepotrebno. Dakle, trebalo to transparentno reći šta se dogodilo. I najveća tragedija je što je izgubljen ljudski život. I što će gospodin Banožić zapravo taj križ nositi do kraja života. Tako da to uopće to ne bi trebalo uopće ulaziti neke političke rasprave oko toga. Dobro, evo, mislim, jedna od informacija je bila da on išao u lov, u lovstvu ne dopuštaju ni tih 0,21, nego može biti... To je točno, imam dosta prijatelja, Damera i ovu ekipu koji su lovci, koji ono znaju poštivati kodeks, jer to je, lov je dosta opasan, ali imate tu možda neka stvar na koja nije obraćena, dakle, ja stvarno ne razumijem, dakle, on je štićena osoba. To sam htjela pitati. Kada je štićena osoba, on je još i ministar obrane, dakle, on ima pravo na zaštitu vojne policije. Sjećam se Kotromanovića koja uvijek je bila ekipa uz njega i mislim, ja ne vidim potrebe, čak da je čovjek krenuo u lov. Dakle, nevezano, je li to sad hobi ili nije, ali on je trebao koristiti službenog vozača. Dakle, je totalno bez veze. Mislim, to se ne radi. Ali po vašem mišljenju, odnosno kako to je zakonski, ako, mislim, iz MORH-a su objašnjavali da se on može odreći u može osiguranja se odreći, to, u neke privatne, kad obavlja nešto privatno. Ali to se ne radi. Dobro, ali važna je ta pisana izjava da li se toga odrećete ili ne. Znači li to da onda uopće ne morate imati osiguranje? Na koji način je to regulirano zakonski? Ministar obrane bi trebao imati osiguranje jer on je uz ministra vanjskih poslova, ministra policije i premijera zapravo štićena osoba prvog ili drugog ranga. Oni bi trebali imati 0,24 osiguranja ako smo ozbiljna država. To je tako bar bilo prije ono, 7-8-9 godina. A sad da li se ti možeš osobnog osiguranja odreći ili ne možeš, možda u nekim situacijama možeš. Ali sad baš da ti ideš se voziti ujutro u 5 sati, možeš ići ti privatno u lov. To je ok. Mislim, svi ljudi imaju neke svoje hobi. Ja s tim nemam problem. Može ići u ribolov, lov, na nogomet, na košarku, ali ako imaš pravo, onda koristi si vozača koje te treba voziti. Osobito zato jer se kategorije štićene osobe. Mislite li da premijer ima problem sa jednim dijelom razmišljanja ili kada pozicionirate nekakvu osobu s onim što on radi privatno ili kakav je karakterno od onoga koju funkciju obnaša? Premijer je jučer rekao da Banožić nije bio loš ministar obrane, ali sve ono što je prethodilo i njegovom imenovanju na to mjesto kad je bio ministar državne imovine. Ja mislim osobno da je on bio loš ministar obrane i da je vukao velike repove, ali mislim, vidljivo da gospodin Plenković ima problem sa kadrovima. Mislim da je podatak zadnji da je 23 ministra u muškom i ženskom rodu, govorim, zapravo od vremena njegovog stolovanja u HDZ-u u Hrvatskoj izgubilo funkciju zbog mislite, nekih HDZ-ovih afera. Ministara. HDZ-ovih ministara, mislim. Da, izgubilo funkciju ili zbog korupcije, ili zbog nepotizma, ili zbog ono hapšenja. Dakle, dobro, premijer kaže da su oni, da to nije točno, da mislim da je rekao točno? Jedan ili dvoje, da je to sve bilo, da su, evo, spominjao mediji krivi. Spominjao je gospodina Aladrovića koji je optužen za nešto što je obavljao prije nego što je postao ministar. Joj, dobro, ali postoje neke provere, to je trebao, premijer to treba znati prije. Znači, ključno mi pitanje da ste premijer, malo ću sad slikovit bit. Onda si morate staviti suradnike, one s kojima možete ići na brod ili na jedrilicu, figurativno govorim. Znači s ljudima koji ste ono intelektualno bliski, s kojima ono možete provesti 5 dana brodu, da tako kažemo, bez da niste na kopno. A pitanje je s koliko ljudi za Plenkovića bi on mogao provesti na brodu 5 dana. Znači, pa oni bi se svi bacili u more da spasa. On to može tražiti takve suradnike. Da, ne, da, šta sam rekao, treba da će ih zbaciti kroz prozor. Vidim da se vraćaju retoriku ono što imaju probleme s Mostom. Predugo je premijer, lagano gubi živce. Dobro, s druge strane, što mislite o novom izboru, gospodinu Anušiću?
on je operativni župan bio generalno. Mene sam jedno čudi što je zapravo prihvatio tu funkciju par mjeseci prije izbora. Dakle, sljedeća godina je izborna, da li će izbori biti u 3., 4., 5. ili 9. mjesecu, nebitno. Dobro, ne može onda puno pogriješiti, pokazao je tu odanost premijeru i stranci, pa, ovisi, da neće, gledajte, ovisi, kako je on rekao, sa švedskog stola uzimati samo što mu paše, ne, okay, da to je jedna odgovorna funkcija, okay, dobiva neku vidljivost na nacionalnoj razini. Dobiva, ali isto tako morate znati da će i on morati popustiti u nečemu, a i Plenković će vjerojatno popustiti nešto i prema njemu. Znači, to je bio nekakav kompromis potpredsjednika i predsjednika HDZ-a. Dakle, svako je nešto popustio. Vjerojatno će gospodin Anušić malo popustiti prema Pupovcu. Dobro, može gospodin Anušića pripremaju na ovaj način, pokazujući mu nacionalnu vidljivost za neke druge dužnosti. Imamo iduću godinu, super izbornu godinu. Danas je netko od kolega mu postavio pitanje, možda je on kandidat HDZ-a za predsjednika države. Vi šta je odgovorio, nisam pratio ništa. Rekao da je to jednako iznenađujuće, odnosno još veće iznenađenje nego ovo koje je stiglo od premijera da postane ministar. Aha, da. Ali nisam pratio, tako da ne znam. Ali gledajte, vi morate znati da je sljedeće godine su europski izbori. Da ja još uvijek ono što tvrdim od prvog dana, da Plenković u principu cijelu svoju osobnu priču, recimo, gleda prema Europskoj uniji, što je njegovo pravo. I da ako će izbori biti prije europskih, dakle, da onda on možda već i traži nekog nasljednika na mjestu premijera, naravno pod pretpostavkom da HDZ uspije formirati vladu. Sad, da li je to gospodin Anušić ili neko drugi, ne znam, ali ja bi najviše dao, ako do tog dođe, što ja ne bih želio da dođe, ja bih najviše dao na Gordana Jandrokovića, da se kladimo onako. A za predsjednika, da mislite da će za premijera, za premijera. A za premijera Gordana Jandroković? Da. Ja to tako vidim, možda griješim. Mislim, zanimljivo je, nije isključeno zbog čega. Pa kažem da nije isključeno. Znači, pitanje je prvo kad će biti izbori, ako će biti prije europskih izbora, na ko će pobijediti naravno na izborima, a ja mislim da će onda Plenković lagano napustiti RH. On se priprema, dakle, njegova cijela životna, kažem, ono, maksima je zapravo biti ili visoki povjerenik za vanjsku politiku, ili možda čak ako mu se karte poslože, ako to sve to bude dobro, možda i nešto više. Dobro, znači, vidimo da utjecajanje. Danas je Zagreb domaćin ove radne večere na kojem dolaze nekolicina šefova vlada uz predsjednika Europskog vijeća Michela. Pa on je jedan od rijetkih pučana, budimo realni, koji je najduže na poziciji premijera. Znači, u svoje grupacije utjecajan. Znači, nemojte za, ono, isto zanemariti da i tipa ili Peđe ili neko drugi, znamo mi isto hodati u našu grupaciju. Samo što naša grupacija ima manje premijera nego što imaju pučani. Ali evo sad, recimo, Grbin je bio u Portugalu. Ne, u Portugalu. Tako da je on također obavljao razgovore sa nekim premijerima koji su, dakle, trenutno u funkciji. Samo to naravno nije toliko medijski eksponirano, jer čovjek nije premijer, čovjek je predsjednik najveće oporbene stranke. Tako da je to normalno da se vi ljudi u pojedinim političkim grupacijama se družite, da stvarate kontakte, veze. Znači, to je sve normalno. Nije to ništa čudno. Da. I sad opet naravno ovisi, mi sad pričamo sa puno pretpostavke, kibi dabi, kak bi ja rekao. Znači, to opet ovisi kako će završiti izbor za Europski parlament, koliko će dobiti puću. Dobro, ako tu puno mi zapravo. Znači, samo razgovaramo, a pričekajmo sljedeću godinu, zapravo vidjet ćemo što će se dogoditi. Mislim, brzo će to proletjeti. U svakom slučaju, ako želite nekoga pripremati za neku važnu funkciju, onda ovo idealan trenutak da ga se gurne na nacionalnu scenu. Ivan Anušić nije doduše nepoznanica. On je poznat, on je potpredsjednik HDZ, ali vidjet ćemo kako će se u tih par mjeseci, koliko se zapravo može zapravo i ozbiljno posvetiti tom resoru, jer to je svega par mjeseci. U fokusu i jučerašnjeg saslušanja na Odboru za obranu bila je suradnja sa vrhovnim zapovjednikom i predsjednikom države Milanovićem. Znamo sad da ne ulazimo u povijest sukoba sa gospodinom Banožićem. Očekujete li vi da će tu ići to ipak bolje, lakše, pa uspješnije? Pa mislim, sam Anušić za sebe kaže da je suradljiv čovjek. Dakle, pa vidjet ćemo po osnovi prvog poziva Anušića da li će se ono, što bi zapravo ono, da sad komentiramo nas dvoje, da se ja ne bavim politikom i novinarstvom, što bi za mene i za vas bilo normalno da se čovjek danas nakon ili sutra javi vrhnom zapovjedniku i veli dobar dan, popit ćemo kavu. Evo, to je bilo po meni kako normalno. Kako da to opće ponudi kada kaže predsjednik države da ministar nije njegova razina? Ma dobro, može razgovarati s Orsatom ili s nekim drugim. Znači, to je pitanje, sad o tom potom vidjet ćemo šta će događati. Dobro, ali ima tu izazova, mislim, ozbiljno je to ministarstvo, ozbiljne su i nekakve geopolitičke okolnosti, bilo je tu jako puno i nesporazuma oko kadroviranja unutar MORH-a, znamo da i načelniku glavnog stožera, gospodinu Hranju, ističe, čini mi se, krajem veljače mandat. Početkom sljedećeg godine, dakle, vi imate 6-7 zapravo funkcija koja vam ističu što u vojsci, što u obavještajnom aparatu, da tako nazovemo, što vam ističe
prvom ili sredinom drugog kvartala sljedeće godine. I tu će se čak i prije izbora morati naći neki kompromis i neki razgovor. Mislim da je čak format gdje je bio ministar Medved, Orsat i Mareković, da je to onak za sad dosta dobro funkcioniralo. Nadam se da će nastaviti na taj način surađivati. Znači imate neka mjesta koja su upražnjena, to znam iz svog ovog dijela koji pokrivam kao predsjednik Odbora za nacionalnu sigurnost. Dakle, imate par vojnih atašea koji nisu izabrani, a to je u principu u osobitom kriznom vremenu nužno. I te stvari bi trebalo riješiti ono što je moguće brže. Dobro, hoće li Anušić biti ipak samostalniji? Znamo, često je i sam predsjednik govorio o tome da je Banožić neka produžena ruka Andreja Plenkovića, odnosno stvarno, da je poslušnik i da je pravi izvor sukoba. Uvijek je Banožić bio samo taj neki trbuhozborac. Ja s čovjekom nisam popio u životu ni kavu ni piće sa Anušićem. Ja ga ne mogu procijeniti kakav je. Ono, mi možemo dati neke stvari što vidimo iz medija, onak možda malo, da je možda bio onak malo slobodniji nego prosječan HDZ-ovac. Bilo je nekih sukoba otvorenih javnih. Dakle, da. Sve ovisi o razgovoru koji on obavio sa Plenkovićem. Dakle, Plenković mu je sigurno dao određen naputak kako se treba ponašati. Znači, vidit ćemo koji je to bio naputak i kako će se Anušić ponašati. Dobro, načelno mislite ipak da će suradnja s Pantovčakom biti bolja nego što je bilo? Pa ono, na prvo bi rekao da bi trebala biti bolja. Mm-hmm. Na prvo, a sad vidit ćemo. Sad smo pred ovim danima kada su ponovo i visoke političke tenzije. U subotu je kolona sjećanja, dva plakata će sigurno biti. Mislite li da će to proći ipak manje više sve ok, bez incidenata, bez pa možda dviju kolona? Nadam se da neće, ali gledajte, to je ono što ja tvrdim da se HDZ-u vraća. Nadate se da će proći sve ok? Nadam se da će proći sve ok, jer ono, mislim, na tome se ne bi trebali skupljati politički bodovi. Ali skupljaju se. Pa, kažem, ljudski se ne bi trebali, ali se skupljaju. Naravno da se skupljaju. To što ja kažem da ne treba, to mogu pričati vama ili nekom drugom, a to se ne radi zapravo u politici, ali opet postoji ljudi koji to rade. Ali ja vam kažem da vam se sve HDZ-u vraća ko bumerang. Oni su napravili prvi dvije kolone i sad se ono, ja ne znam, to tragikomično zapravo. Znači ono, gledam Plenković, on se zgraža na tim. Rekao, frende, sjeti se malo prije 6-7 godina, ko je prvi formirao dvije kolone? To je bio neki drugi HDZ. Ozbiljno? Nisam znao. Zanimljivo. Baš znam da drugi HDZ bio. Nakon Plenkovića će biti treći. Baš dobro. Jako ovisi o predsjedniku HDZ-a, kakav je HDZ? Aha, dobro. Ja mislim da HDZ je isti, HDZ se ne mijenja. To je to. S druge strane, kako gledate na ovaj pokušaj i najavu Domovinskog pokreta da bi sutra već mogao, ako se pojavi SDSS i Milorad Pupovac, znamo da oni nekako već sad gotovo tradicionalno dolaze dan ranije, bacaju u Dunav dva vijenca za sve žrtve civilne rata. E, sad ove godine su iz Domovinskog pokreta rekli nećeš Milorade i spremaju te neki živi zid. Mislite li uopće da će se gospodin Pupovac pojaviti sutra ili da će pokušati izbjeći? S Pupovcem nisam pričao 3 mjeseca. Pa dobro, ja vas pitam politički. Ne znam, kako ti sad ja mogu reći, hoće doći, neće doći. Nemam pojma, treba bi ga pitati ili će doći ili neće doći. Ja mislim samo da Domovinski pokret skuplja. Mislim, ja vas pitam što je izglednije. Naravno, niko nema kristalnu kuglu, ali s obzirom na osjetljivo situacije. Ne znam kako će se ponašati. Oni su koalicijski partner HDZ-u. Znači, vjerojatno će se konzultirati s Andrejem Plenkovićem. Ali, u principu, gledajte, Domovinski pokret na taj način skuplja, znači, ono, desne glasove, dakle, desno krilo HDZ-a, pa onda, nemojte zaboraviti ili zanemariti da, ono, mislim, što je zapravo normalno, da u svakom društvu imate 10-12%, ono, ultradesničara. To vidite i u Njemačkoj, Francuskoj, dakle, čak i negdje i više. I da zapravo on pokušava to malo zapaljivom retorikom, znači, prikupiti ono desno-desno. Generalno. Znači, njihova politička platforma je jasna. Dakle, to vide svi, to ljudi vide. Ali ne možete sad ljude bacati u kamenje, mislim, ako smo u demokratskom društvu, meni se to osobno ne sviđa, ali to je njihov način političkog izračaja. Da. To je zanimljivo pitanje zbog toga što nekako se ponovo aktualizira pitanje. Vidjet ćemo, naravno, izbori će donijeti svoje rezultate, ali ovi trendovi koji jesu, znači ni HDZ neće daleko od toga da bi mogao samostalno sastavljati vladu, da bi tu mogao se sad Domovinski pokret opet pojaviti kao nekakav partner. Ja se volim nasmijeti, baš bih htio vidjeti vladu Andreja Plenkovića, Penava i Pupovca. To je bilo show. To je bio show. Ja to ne bi isključila. Pa ne trebamo isključiti, ali to je bio show program. Zašto to mislite? Pa zato, pa te ono, kameno željezo.
A da li, zašto, mislim, gospodin Pupovac se već nekako izjasnio da, eto, prihvatio bi Domovinski pokret, nije on rekao da bi, da bi on izašao iz takve vlade ili iz takvog saveza? Kamen, željezo i drvo, kao što kažem. To mi sve. Pa dajte podijelite koje kamen, koje željezo, koje drvo. Kad već pa neću, to si mogu ni sami odabrati. Dobro. Što je sa slavonskim SDP-om? Kako se vi pripremate za izbore? Sami ste rekli, sada 13 ciklusa čekaju, ali bit će zanimljivo i europski izbori i hoćete li da se orijentiramo možda na ovo što je poznat barem datum, to su europski izbori. 9.6. Hoće li tu biti nekih izmjena ili će ekipa koja... To glavni odbor će donijeti u konačnici odluku, ali ono, ja mogu reći ono svog osobnog stajališta da ti u principu radiš minimalne korekcije, zapravo ne mijenjaš igrače koji su dobro odigrali utakmicu. Mislim da su i, znači, svo četvero... da su i kolega Picula i kolega Matić, kolegice Biljana i Romana, ono, vrlo dobri zastupnici koji su dosta i prepoznatljivi u Republici Hrvatskoj. Ja osobno ne vidim nekakav problem s tim što se tog tiče. Dobro, ali naravno važni su europski izbori. Parlamentarni su nama važniji od europskih, kao SDP-u. To je dobro, to ono što kažem. To vas hoću sada pitati. Je li sad nekako odlučeno, jeste li vi sigurni da ćete ići samostalno na izbore bez nekih kombinacija, točkastih koalicija? Ja sam par puta rekao da SDP donio odluku, znači, da idemo samostalno na izbore, da što ne isključimo da nekim izbornim jedinicama naravno imamo neke jake pojedince ili možda nekakve grupacije, lokalnih akcijskih grupa ili tako, koje u principu imaju određenu lokalnu prepoznatljivost. Ali mi smo ono, u principu ono, iskomunicirali da sami idemo na izbore. Dobro, vodili su se neki razgovori, pa i gosti ovdje u ovom studiju rekli su da razgovaraju s vama. Ko? Gospođa Peović je rekla da... Pa gledajte, mi smo... Je otvorena za te suradnje, mi smo razgovarali s različitim političkim opcijama u Saboru, mi se razgovarali, nisu to bili oficijalni razgovori, to je ono koje sad nas dva čakulamo, malo da idemo gdje možemo, šta možemo, ali kažem, osim neke političke sličnosti, dakle, nama je vrlo važna i matematika zbog hrvatskog izbornog sustava. Dakle, ja sam rekao da mi ne isključujemo određenim izbornim jedinicama, možda kako ste vi nazvali neku točkastu koaliciju, ali da generalno mi smo više manje donijeli odluku da idemo sami. Čak više nego manje. Da se našalim. Dobro, s druge strane, kako gledate na ovaj pokušaj okupljanja dijela stranaka i vaših bivših kolega, tu je gospodin Beljak koji je bio do sada vjeran partner SDP-u, bio je na vašim listama, odlučio je... Odlučio je zabrati neki drugi put, oni nama nisu politički neprijatelji, tako oni isto u principu pokušaju krenuti možda malo više prema centru nego mi, ali o tom potom. Kako će proći na izborima, stvarno ne mogu procijeniti. Dakle, čini se iz razgovora sa gospodinom Beljakom da mu je dosadilo čekati da šef vaše stranke počne okupljati ljude, da se počnu ozbiljno neke pripreme, da se razgovara, da se počne okrupniti ta scena od centra ka ljevom. Razgovarali smo i sa HSS-om i sa centrom. Kao što su bili formalno neformalni razgovori i sa ovim svim koji ste vi nabrojali. No, međutim, ponekad za neke dogovore trebate kao za ples imati dvoje, pa onda trebate naći nekakve zajedničke kompromise, neko povuče ručnu, neko doda gas i tako, ali evo, mi smo trenutno sad na toj poziciji što sam rekao, što je možda čak i dobro za SDP, to je bio zapravo i prvi samostalni izlazak na izbore. Ne bojite se rezultata? Ne bojim se rezultata. Mislim, radite vjerojatno i svoje ankete. Pa naravno da radim, sad to kažem, ne bojim se rezultata, a ono što vam mogu analitički reći, dakle, jedno što bi se SDP-u isplatilo, bi bila koalicija s Možemo. Dakle, tu jedno gdje vi gdje imate nekakav sinergijski učinak, ali kažem, kolege iz Možemo, što ću još jednom naglasiti, dakle, nisu oni odbili SDP, mi smo ni započeli razgovore, oni su samo donijeli odluku da idu samostalno na izbore. Ne, jasno, pa mislim, znači, oni nisu odmah... mi sad nešto razgovarali, pa smo sad rekli, ti ćeš biti četvrti na listu, ovaj, ja hoću porez ovaj, ja hoću porez drugi, nego oni su u principu sami donijeli odluku da idu samostalno. Što je, ponavljam, možda čak vjerojatno i dobro za njih, ali loše za Hrvatsku. Loše za Hrvatsku. Bilo loše za SDP. SDP uvijek hoće zapravo participirati u vlasti. Mislim, ja ne volim ona naklapanja. Dakle, politička stranka postoji da se odjeluje, da misli da svoj program pokuša interpretirati u vladin program i da pokuša mijenjati Hrvatsku na način za što oni smatraju da je najprihvatljiviji. Dakle, bi naravno Hrvatsku drastično pokušali promijeniti. Ne mislim ja sad tu nešto ono ideološki to, ali protočnost institucija, poštenje, drugačiji objektivni, da tako kažemo, faktori koji bi odlučivali kod izbora predsjednika uprava javnih poduzeća, štićenje javnog dobra, a ne privatnog dobra, rekli bi ne puzajućoj privatizaciji hrvatskog zdravstva. Znači, mi pokušali, naravno, građanski odgoj, malo drugačiji razgovor sa mladima i tako, ali ne na silu. Postepeno, lagano. To
bi bio naš cilj. Dakle, za to budimo realni, pazite, ni HDZ nikad nije samostalno, nije samostalno sad pobijedio zadnjih 4-5 ciklusa, ima partnere. Znači, za to nama trebaju partneri. Dakle, nama je bilo logično da smo uspjeli napraviti jednu lijepu lijevo-centrističku, da tako kažemo, koaliciju, ali za to, dakle, trebate imati partnere koji to žele. E, ali na kraju ovog cijelog izbornog ciklusa, znači kad dođe vrijeme, SDP sigurno nećete vi, ne mislim sad osobno na vas, pitati da li smo mi nešto zaribali. A ne, ne, ne. Mi smo pokazali sklonost prema formiranju nekakve koalicije. Ti odgovori će se tražiti od drugih partnera koji to ne žele. Ne od nas. Pokazat će se rezultati. Po rezultatima. I znate što ćemo napraviti onda? Onda možemo vrlo lagano analizirati rezultati A su ovakvi, rezultati B da idemo zajedno bi bili ovakvi ili neku sinergiju bili ovakvi. Znači sve će biti vidljivo. To je sve će, mislim, matematika ne laže. Da, bit će zanimljivo pratiti. U svakom slučaju dolazi nam zanimljivo razdoblje što se tiče pa dolazi domaće politike. Za političare dolazi dosta naporna godina. Ja ne sjećam kad su, zapravo nikad nisu bili u jednoj godini, ja se ne sjećam, su bili europski parlamentarni i predsjednički, nisu koliko ne sjećam se. Još najbolje bilo da su bili još i lokalni, to je bilo šov program. Ali što se tiče SDP-a, samo da onda stavimo točku na jedan tu super izbornu godinu, Zoran Milanović će biti vaš kandidat. Pa ja ne vidim drugog. Znači, prvo pitanje je da li će se Zoran Milanović uopće kandidirati. A dobro, to je jasno da hoće, ali dobro. A kako znate? Pa znam. Pa iz iskustva. Pa dobro. Ja baš ne vidim nekog drugog kandidata koga mi podržalo SDP osim njega. Hvala vam za danas. Hvala i vama.